Dobar večer, još jednom. Mišo, danas idemo u nastavak teme nadnaravne stvari. I danas idemo u pogled nekako, da se uzdignemo na pogled na gore. I da probamo razumjeti kakvi smo stvoreni i da probamo razmišljati iz drugačije perspektive. I da probamo proširiti naša razmišljanja na ono što riječ govori o nama i na ono što je Bog napravio za nas, da znamo kako funkcionirati na te nove načine. Jer naravno da je tu neki rast, u tome uvijek ima svega, ali idemo, danas ćemo proći kroz te stvari. I ova tema će govoriti o tim nebeskim stvarnostima, ajmo reći, koje u nama mogu početi živjeti. I evo krećemo sa par stihova. Postanak 12.16 kaže Abrahamu, govori Bog, a potomstvo tvoje učinit ću kao prah na zemlji, ako tko uzmogne prebrojiti prah na zemlji i tvoje će sjeme moći prebrojiti. Znači, kaže, toliko ću multiplicirati tvoje potomstvo da će niko neće moći pobrojati, ko da je prah na zemlji. I kaže Abrahamu još jednu stvar, kaže u poglavlju 15.5, kaže, izvede ga van te reče, pogledaj sad nebo i prebroji zvijezde, ako ih možeš prebrojiti. Tada mu reče, tako će biti potomstvo tvoje. Znači, znamo da niko ne može prebrojati zvijezde i znamo da je to je veliki blagoslov. Ali Abrahamu je Bog obećao neke stvari koje vrijede jako za tebe. I mi često gledamo neke stvari iz Novog Zavjeta, ali ne razumijemo te stvari iz Staroga. Ili previše ljudi idu u neke stvari koje nisu za njih, kao na primjer Mojsijev zakon, ali Abrahamove obećanja su za cijeli svijet. Jer to potomstvo koje je po zvijezdama, znači ja sad neću napraviti teologiju da ovdje govori o potomstvu, uspoređuje kao pjesak na zemlji i zvijezde nebeske, da je to kao fizičko njegovo potomstvo i duhovno njegovo potomstvo. Ja neću oko toga napraviti teologiju, ne želim to reći, ali znamo da postoji fizički Izrael, njegovo fizičko nasljedstvo koje je po krvi bilo od Abrahama nadalje, znači znamo Izak, Jakob i sve do kralja Davida i do Isusa. I postoji duhovno potomstvo koje je nastalo po Isusu. Danas ćemo to sagledati i da vidimo te nebeske stvarnosti koje je Bog napravio za nas, da vidimo u čemu je, zašto mi nešto imamo, zašto mi možemo reći da u tom nečemu možemo hodati. Znači, postoji prirodni Izrael i postoji duhovni Izrael. Postoji Izrael po obrezanju tijela i postoji Izrael po obrezanju srca. Znači, kaže riječ da je Duh Sveti obrezao naša srca i da naše srce je upisao taj novi zakon i je to jednostavno jedan drugačiji način hoda po Kristu. Znači, novorođenici u duhovnim stvarnostima, u prostorima i postavljen si, kaže riječ, u nebeskim prostorima u Kristu sada. I ako je to za tebe neka filozofija ili neka lijepa pričica, onda to neće imati utjecaj u tvom životu. Ako ti ne shvatiš da su to realnosti koje Isus postavio za tebe, ti nećeš moći u tome hodati. Znači, zadnji put smo govorili o nadnaravnom, nastavljamo danas sa nadnaravnim i govorimo o tom području gdje kad ti shvatiš da si ti u njemu, u nebeskim prostorima i da je tebi to dostupno, da ti možeš tamo odlaziti i vraćati se, to je za tebe onda jedna nova priča koja u stvari uspostavlja tu djelotvornost u tvom životu. Znači, ti možeš odlaziti, u nebeske prostore i ti se možeš vraćati. Možeš poprimati od Božje slave, ona te mijenja. Znači, mijenjate i riječ izgovorena, mijenjate i riječ koja je pročitana, ali mijenjate i prisutnost Božja. Kaže da mi možemo odvažno odlaziti na tron milosti. Znači, to nije samo filozofska priča, mada je mnogim kršćanima u stvari postalo to kao neka priča, ali mi možemo odlaziti u te prostore. Znači, nažalost, kršćanstvo se danas svodi na neka pravila. Ljudi određuju, moraš raditi neke zakone, moraš raditi neka pravila, ali to nije tako. Znači, ljudi misle često, vidi, ako radim nešto na ovaj određeni način, to je onda dobro, onda sam kršćanin. Ako ne radim tako, onda nisam kršćanin. Onda ljudi kažu, ne možeš biti kršćanin da ne čitaš Bibliju. Ja sad vidi, stvarno postoje različite stvari u tom svem pogledu, ali pitanje je šta znači kršćanin i šta mi jesmo. Jer recimo, ako si ti čovjek
I da li možeš se potruditi da budeš, da budeš bolji, da budeš više čovjek? Ćao. Ako je neka životinja, na primjer, vjeverica, pas ili šta god, pas da, na primjer, da nauči ne znam koje sve stvari raditi, on će i dalje biti samo pas. Znači, ako je neko čovjek, da li se on može potruditi biti veći čovjek? E sad, pazi, ovdje kaže da smo mi transformirani, da smo postali Božja djeca, da smo postavljeni u nebeske prostore, da smo novo stvorenje, nova vrsta, novorođeni od sjemena neraspadljiva, od tih nebeskih stvarnosti i da smo postali Božja djeca. To je kršćanstvo. E sad, da li ti možeš postati više Božje dijete nekim tvojim trudom ili ne? Znači, poanta je da ljudi razumiju šta to znači. Kad si ti novorođen, da li si ti postao novo stvorenje? Riječ kaže, novo stvorenje smo postali nešto što prije nije postojalo. Mi se ne trudimo postati više Božje dijete. Naravno da mi možemo ulaziti na neke određene stvari i možemo funkcionirati na bolji način, ali to ćemo danas sagledati. Znači, novorođenci od sjemena neraspadljivog, iz nebeskih prostora, to je obećanje dato Abrahamu da će biti njegovo potomstvo kao zvijezde, na nevjerojatno prošireno. Znači, mi postajemo Božja djeca, nebeski ljudi, novorođeni od gore, od sjemena neraspadljivog. Neovisno o tome da li ti nešto pogriješiš ili ne pogriješiš, ti si Božje dijete. Kad mi razumijemo te principe, mi ulazimo u jedno novo područje. Mi ulazimo u blagoslovenu obitelj. Mi ulazimo u blagodati koje nam daju, kaže riječ, da imamo sve blagoslove sa nebesa. Kaže riječ, ako nam je Otac dao Isusa, kako nam neće dati i sve ostalo sa njime? Znači, u čemu je problem onda? Zašto ne postoje manifestacije koje smo govorili zadnji puta? Zašto se ta slava ne očituje? Zašto te manifestacije se ne događaju na način kako bi to trebalo? Znači, u novom rođenju kaže riječ da mi imamo Abrahamov blagoslov. Abraham je bio blagoslovljen u svim područjima života. Znači, on je bio blagoslovljen financijski, bio blagoslovljen poslovno, bio blagoslovljen u odnosima, bio blagoslovljen u mudrosti, bio blagoslovljen u znanju. Znači, bio je blagoslovljen u svemu. On je imao savez sa Bogom i to je važno za nas, da po Isusu mi imamo blagodati tog saveza. Znači, on je imao savez na način gdje je Bog njega blagoslovio neovisno onome što je on radio. Jer on je također bio griješio. Znači, to neki nazivaju kraljevski savez. U smislu, kralj te blagoslovi kako on hoće, bez obzira li ti nešto zaslužiš ili ne zaslužiš. Dok u Mojsijevom zakonu, koji Bog nije htio dati nikad Izraelcima, a tebi nije dao nikada, a mnogi ljudi pokušavaju hodati po tom zakonu, znači Bog je htio direktan odnos sa njima, a oni su rekli, ne, oni su bili prestravljeni da imaju direktan odnos sa Bogom, oni su rekli, daj nam zakon kao što imaju drugi narodi. I onda je Bog dao taj zakon, Mojsijev, koji je iščeznuo, jer ga Isus ispunio i uspostavio novi savez, jer se u njemu pomirilo nebo i zemlja. I nastala je potpuno jedna nova dimenzija gdje u stvari mi smo to novo stvorenje nalik njemu nastali po tome. Znači, Abrahamov blagoslov vrijedi za tebe. Obećanja koja su data Abrahamu, ti si blagoslovljen. U svim područjima. To ćemo proći malo dalje. Znači, taj savez ne ovisi o tvom dobrom radu da ćeš nešto zaraditi, nego ovisi o tome da si ti u tom savezu, jer je Bog to tako odredio tebi dati, odnosno obećanje dao Abrahamu. Znači, evo jedno ključno razmišljanje. Kako razmišlja tjelesni čovjek, a kako razmišlja nebeski čovjek? Tjelesni čovjek razmišlja, ako ću uspjeti zadovoljiti Boga, ako ću uspjeti zaraditi stvari, Bog će me blagosloviti. A nebeski čovjek razmišlja, Bog, ja sam Božje dijete, on je već za mene omogućio sve te blagoslove i ja na taj način trebam razumjeti kako da te blagoslove odradim u svom životu. Kako da postavim tu riječ na djelovanje, ne da odradim, nego kako da postavim tu riječ na djelovanje, da to bude djelotvorno i manifestirano u mom životu. Znači,
postavit ću to na djelovanje. E, za to trebam mudrost. I mudrost, ljudi misle u našem zapadnjačkom razmišljanju, da je mudrost da neko duboko znanje mi je otkriveno. Da ja znam nešto tajno, nešto veliko. Može biti i otkrivenje doći. Ali mudrost je kako uspostaviti znanje na djelovanje. Kako uspostaviti Božju riječ da djeluje. Kako stvari sprovesti, kako da moj mindset bude takav da ja funkcioniram u načinu da stvari funkcioniraju. Znači, to je stari hebrejski način razmišljanja o mudrosti koji je bio i kako riječ treba funkcionirati. Znači, tjelesni ljudi misle, ja moram napraviti ovo i ovo kako bi zaradio, a nebeski ljudi misle, blagoslovljen sam i riječ će se očitovati, blagoslovi će se očitovati u mom životu. Znači, razlika je u tome, kako da to objasnim figurativno, imaš ključ koji otključava i zaključava, imaš ga već u ruci, ili trebaš zaraditi nešto napraviti da biš dobio taj ključ. Ako imaš ključ, trebaš znati kako otključati i gdje staviti taj ključ, gdje to sjeme staviti na djelovanje, gdje to posaditi, a ako misliš da trebaš zaraditi ključ, onda trebaš neke stvari odrađivati, zarađivati i tu nikad kraja nema. Jer hodati u naklonosti, ti trebaš naučiti kako hodati u naklonosti, ne naučiti kako hodati, kako zadobiti više naklonosti. Znači, naklonost, šta je naklonost? Naklonost znači kad je Bog recimo nekome naklonjen pa mu se stvari događaju. Ne? Znači, naklonost je nezaslužena milost u djelovanju u tom životu. Znači, bez zasluga. Stvari ti se događaju dobre, bez zasluga. I mi često nekad vidimo ljude, joj, vidi kako mu se sve događa, vidi ovo. Znači, Božja naklonost, i mislimo, čekaj, pa kako ovaj sad ovako mu se događa, neko dođe tek novi, nešto mu se desi. Pa to nije fair. Ne, naklonost nije fair. To je Božja milost. Ona radi stvari jer jednostavno si blagoslovljen. I ako mi nekad u drugim ljudima može doći neka ljubomor ili nešto, onda u stvari mi na taj način kočimo tu Božju naklonost u nama. Znači, naklonost nije zaslužena, što mnogi ljudi misle da ju moraju zaslužiti. Mi ne pokušavamo nešto zadobiti, nego mi učimo kako hodati u nečemu što jesmo. Jer rekli smo prije, ne možeš se potruditi da budeš više čovjek nego što jesi, ne može vjeverica se potruditi da bude više vjeverica nego što je, ili tako mi kao novo stvorenje ili Božje dijete, ne možemo se potruditi da budemo više Božje dijete. Mi smo Božje dijete. To što neki misle da malo jesu, da malo nisu, da ako nešto rade krivo, da je to ovako, oni ne razumiju novi savez, ne razumiju novorođenje, ne razumiju duhovne principe koji vladaju. I zato, u stvari, ne mogu hodati u tim blagoslovima koji jesi. Evo Postanak 18.18 kaže, idemo, sad smo malo oko Abrahama. Kaže, kad će od Abrahama nastati veliki i moćan narod i svi narodi zemaljski blagoslivljat će se njime. Znači, svi narodi će biti blagoslovljeni Abrahamom. Znači, ne samo izraelski narod, nego svi narodi će biti blagoslovljeni s njime. Vidjet ćemo kako. U Rimljanima 14.13 kaže, jer obećanje da će biti baštinik svijeta nije, znači, obećanje, pazi ovo, da će biti baštenik svijeta, nasljednik svijeta. Znači, Bog je Abrahamu obećao cijeli svijet. To mnogi ljudi ne znaju. Znači, ljudi misle da su Adam i Eva dobili svijet. Ne, Adam i Eva su bili postavljeni u Edenski vrt, imali su određene stvari u odnosu sa Bogom, ali ovdje kaže da je Abraham bio baštenik svijeta. I to obećanje je za njega da dobije cijeli svijet i njegovo potomstvo. Odnosno, govorit će ovdje o jednom potomku i kroz koje će mnogi dobiti to. Znači, kaže da će biti baštenik svijeta nije mu dato po zakonu, nego po pravednosti vjere, jer je on vjerovao. Znači, po vjeri dobivaš stvari. Jer ako su baštenici oni iz zakona, prazna je vjera i jalovo obećanje. Kaže u Djelima 3.25, vi ste sinovi proroka i saveza koji Bog slopi s ocima našim, govoreći Abrahamu, i potomstvo tvojim blagoslivljat će se svi narodi zemaljski, opet isto vidimo. A kaže, vama je najprije Bog podiže slugu svojega Isusa i posla ga blagoslivljati vas da se svatko odvrati od opačina svojih. Znači, Isus je došao blagoslivljati ljude da se obrate po Božoj dobroti. Znači, često ljudi misle ono, ili idu okolo govore, pokaj se, krivo ti ovo ili ono, ali Božja dobrota u Novom Savezu je ono što te dovodi u pokajanje. Vidjet ćemo to malo kasnije. Znači, kaže, dalje u Galačanima 3.1.6, malo da prođemo kroz par stihova. A obećanja su izrečena Abrahamu i potomku njegovu, znači nasljedniku, potomku, jednom koji je iz njegovog roda, ne kaže i potomcima, ovo nije moje tumačenje, nego ovo riječ to govori, ne kaže i potomcima kao o mnogima, nego kao o jednomu
i potomku tvojemu, to je Krist. Znači, obećanje je dato Abrahamu i potomku njegovu koji je Krist. Po Kristu, znači, svi ulazimo u jedno zajedničko tijelo i postaje ta nova vrsta gdje nema razlike između židova, između fizičkog židova, između duhovnog židova, nego svi postajemo jedno tijelo, duhovni nebeski ljudi. Znači, Bog je obećao Abrahamu zemlju, rekli smo. Ako ste vi Kristovi, kaže, onda ste Abrahamovo potomstvo i baštinici po obećanju. Baštinici znači nasljednici. Znači, ako ste vi Kristovi, za vas vrijedi nasljedstvo zemlje. I kaže, riječ također, mi smo subaštinici sa Kristom. Znači, mi smo u toj blagoslovenoj obitelji kojim je data zemlja, imamo blagoslove nebeske koje trebamo naučiti kako u njima hodati, kako po mudrosti dozvoliti da stvari djeluju u našem životu. Za ono što trebamo, za ono što je Bog postavio svrhu, za ono što je Bog postavio san za tebe i tako dalje. Znači, šta može kočiti ljude od toga? Jedna od stvari je neznanje. Znači, neznanje nas koči da prihvatimo ono što imamo. I onda možemo imati probleme, stojimo u području pomanjkanja, financijskih stvari, nekih određenih problema. Ja ne kažem da postoji jedan period gdje neke stvari nas Bog uči i tako dalje, ali govorili smo zadnji puta da si neke stvari čuo prije 10 godina, prije 20 godina, da si ispunjen sad sa time u toj mjeri da uopće ne dopire ništa loše do tebe, ti biš hodao i hodala na jedan drugačiji način. Ali ako danas čuješ neke stvari, neka tvoje srce počne zaprimati određene stvari da budeš ispunjena sa time i jednostavno da možeš hodati u tim blagoslovenim stvarima. Jer mentalitet pomanjkanja će odrediti tvoju sudbinu. Često puta ako mi limitiramo sebe, jednostavno ćemo poremetiti našu sudbinu. Neće se manifestirati nadnaravno. Govorili smo zadnji puta o nadnaravnom. Isus je u nadnaravnom području. Fokusiranje na to nadanano djelovanje što nama nije u logičnom razmišljanju jednostavno otvara stvari. Znači, naš mentalitet i naše navike, naši obrasci ponašanja. Zato smo govorili toliko o emocijama, o duši, o duhu i svemu tome da vidimo šta nas može zakočiti, da jednostavno se ne manifestiraju stvari na nadnaravni način, da ne mogu ići naprijed, jer niti jedna religija te ne može zaustaviti kad te stvari razumiš. Znači, postoje i duhovne pozicije koje žele koristiti sva ta područja, možda u neznanja, nesiljenosti, emocija i ovo i ono, i religija to želi zaustaviti. Svaki napredak. Ljudi su, to sam primijetio, da su ljudi često u crkvama ograničeni od nekih ljudi u svijetu. Kako to mogu reći? Recimo, ljudi traže duhovnosti neke i oni su otvoreni i za područje nadaranog, i za viđanje anđela, i za mnoge neke stvari koje mi kao kršćani imamo dostupne, a ljudi u crkvama su ono zakočeni protiv toga, ne žele uopće razmišljati na takav način i ne mogu imati napredak u nekim određenim stvarima. Znači, ja poznam ljude, poznam jednog dečka, znači on vidi sudar, vidi demone oko toga. Njega su napadali fizički, on ih se suprotstavljao. A nije novorođeni kršćanin u način kako mi razmišljamo. Znači, njemu se pojavljuje Isus, on moli onoga koji je sve stvorio. I to je došlo kroz neke, mi bi rekli, New Age varijante. Ja sad njemu objašnjavam, ja nadoljevam i ono, ali vidim koliko je on bio otvoren za te neke stvari i mnogi ljudi su otvoreni za te stvari, ali nažalost dođu u kontakt sa licemjerstvom crkve. Njih ne smeta čak Isusov moral, ne smeta ih, nego ih smeta licemjerstvo crkve. Znači, ne vide ono što bi trebali, jer svijet čeka da se probude djeca Božja. Da se probude djeca Božja, da se stvari počnu manifestirati, da se Božja sila počne manifestirati, ljudi vide, aha, to je to što riječ govori. Mnogi su postali filozofska razmišljanja, priče i ovo i ono, ali stvari se ne događaju u području nadanog. Ti imaš pristup nebeskim stvarnostima, rekli smo. Znači, ti imaš pristup duhovnim stvarnostima, jer ti si multidimenzionalno biće. Ajmo sad malo mijenjati terminologiju, da nemamo te one religiozne terminologije koje stalno ljudi onda ne mogu shvatiti neke stvari. Znači, ti imaš pristup drugim dimenzijama. Tvoje tijelo, ajmo reći da je portal. Znamo u Bibliji da je Ilija bio uznesen sa tijelom. Bila je bitka za Mojsijevo tijelo. Htjeli su ga zadržati zle sile. Zašto je to tijelo bilo toliko važno? Jer to tijelo ima pristup raznim dimenzijama. Znači, možeš otići na tron kod oca, možeš
moliti i biti u nekim raznim stvarima. Znači, crkva danas treba promijeniti terminologiju. Ja vjerujem da današnji ljudi dođu u područje Grčke, kao što je Pavle došao i tamo je došao i vidio sve one kipove, tu naši neki ljudi bi rekli, to je đavo, kipovi, bla, bla, bla. Pavle je rekao, vidi, ovdje nema kipa, ovaj kip prazno, ovaj nepoznatom Bogu. Pavle je rekao, vidi, pa to je taj Bog o kojem ti ja govorim, koji je iznad svih Bogova. Znači, on je iz te situacije koje bi ljudi rekli idolopokloničke, u mudrosti našao način kako doći do ljudskih srca. Jer svako od nas je različit i svako od nas ima neku pozadinu u svom životu različitu, ima pristup nekim određenim skupinama ljudi ili više skupina ljudi koji su nam nekako lakše u našem razumijevanju, u našim zajedničkim stvarima. Znači, Gospodin želi kroz mudrost koristi svakoga da na terminologiji pravoj, u skladu sa Božjim riječi, ali u terminologiji može zadobiti nekoga. Pavle kaže, ja sam se prilagađao ljudima da bi ih zadobio za Krista. Njega nije zanimalo se raspravljati, se natezati ili ne znam šta. Petar je rekao, mara me, ne mara me, okej, ali mi ne običavamo se raspravljati oko toga. Jer raspravljanje umanjuje Božje pomazanje. Natezanje umanjuje Božju silu. Nema onog mira u kojem se stvari manifestiraju. Znači, jednostavno, kaže riječ, kakav je on, takvi smo i mi. Znači, Isus je vrata, znamo. Isus kaže, Isus je vrata. Znači, mi možemo prolaziti u razne stvari. Znači, mi se ponizujemo, odlazimo na nebo. Mi se ne uzvisimo tim što mi se ponizujemo, dolazimo na nebo, dolazimo kod Gospodina i on nam daje informacije. Mijenja nas slava u kojoj dolazimo. Znači, ovo je vrlo teško učenje za neke religije, to ne mogu probaviti. Jednostavno, religijsko razmišljanje to ne može probaviti. Zašto? Jer ljudi ulaze u veću slobodu. Nema manipulacije. Nema, ja znam da ljudi ima svakak daleko toga, ali nema manipulacije. Nema kontrole. Nema nametanja razno raznih stvari. Ja čujem neke stvari, ono, stvarno se čudim, gdje ljudi žele zarobiti ljude u neke zajednice i jednostavno, ako ljudi žele otići, proklinju ih, umjesto da ih blagoslivljaju i svakakve neke stvari. Ja ne kažem da ne treba postojati vodstvo. Ja vrlo dobro razumijem 5 stupova službe, znam da je Gospodin dao darove, apostole, proroke, učitelje i tako dalje, da ljude poduče u tom jedinstvu vjere i u svemu što trebaju raditi, jer neki ljudi kažu, joj, ranjeni su možda od crkve i od svega, pa kažu, ja, meni ne treba, meni treba samo Bog. Ma kako ćeš ti pratiti Boga kojeg ne vidiš, ako ne možeš pratiti čovjeka kojeg ti je Bog poslao u tvoj život? Ja ne kažem da ljudi često ono pokušavaju zadržati ljude i izgraditi nešto i na svaku silu zadržavaju ljude, pa ti si se kod nas, ne znam, krstio, ti si tu s nama, moraš biti ovo i ono. To nije tako, ti trebaš odabrati ko može govoriti u tvoj život. Ko će te mentorirati, ko ti može biti duhovni otac ili šta god, ili od koga ćeš primati. Znači, to je odabir, niko te ne može prisiliti. I često ljudima, ja se vjetujem, čekaj, nek te Bog vodi da možeš odlučiti, da znaš u šta ulaziš. Jer mnogi ljudi su izašli van iz nekih zajednica još gore natučeni bez da, nego što su bili prije. Znači, jednostavno, slava Gospodinu na svemu, neka dođe Božja milost ono, stvarno u sve ljude i u srca voditelja i u svega što treba da jednostavno napravi ono što treba napraviti. Znači, ti trebaš i od nekoga primiti i poanta je da te neko treba naučiti da ti dođeš i direktno u odnos s Ocem. To je ono što Bog želi. Da ti uđeš u svoju slobodu, a ne da te neko kontrolira. Da ti možeš imati pristup tim nebeskim stvarima jer si postala nebesko biće, Božje dijete. Znači, jednostavno, trebaš imati pristup. Znači, često su nekad naše molitve i duhovne situacije povezane sa nevjerom. Znači, ti imaš pristup tim stvarnostima po vjeri. Ti po vjeri možeš ući u ta stanja. Ti po vjeri možeš mijenjati te stvarnosti. Evo, recimo, pazi ovo, ja sad uzmem telefon, otvorim WhatsApp, i pošaljem poruku mojim nekim prijateljima, ne znam, u Kini, u Africi, u Sjevernoj Americi, u Južnoj, u Europi. I danas ću dobiti poruke od svih tih ljudi, možda ovisno o vremenskoj zoni, ali to je tehnologija. A slušaj ovo, tvoje tijelo je tehnologija da možeš prolaziti kroz dimenzije. Da možeš ići na tron, da možeš vidjeti duhovne prostore,
da možeš putovati, Bog će ti dati informaciju za nekoga, ne znam, ako poznaš u drugom gradu ili u drugoj državi, nekad u molitvi. Znači, razumijete o što želim govoriti, ali ropstvo našeg uma nas često koči da mi ne možemo vidjeti ono što naše srce traži. Znači, duhovno djelovanje, transformacijom tvoga uma, ti obnavljaš razumijevanje onoga koji jesi, onoga što ti Isus napravio. Metanoja tvog uma, transformacija tvog uma ti je potrebna da možeš proširiti svoje stvarnosti. Znači, budi multidimenzionalan kao Isus. Isus je radio stvari koje je čuo od oca i koje vidio da otac radi. Znači, on je bio nebesko uman, on je bio nebesko fokusiran na stvarnosti. Isus je isceljivo, Isus je slobađao, Isus je mijenjao iz jednog oblika u drugi oblik, materiju. Isus je stvarao nešto što ne postoji, Isus je zaustavljao oluje. Znači, Isus je hodao u području nadnaravnog i u stvari ti kao Božje dijete, on te želi naučiti kako hodati u određenim stvarnostima. Ja govorio sam zadnji puta, znanost je počela proučavati te stvari. Znanost je počela proučavati multidimenzionalnost. I počeli su shvaćati da postoji nešto u svemu tome, neka interakcija. Evo, Nikola Tesla je rekao, kad sam kod znanstvenika, ako želite razumjeti svemir, razmišljate o energiji, frekvenciji i vibracijama. I tu smo još uvijek u materijalnom svijetu. Znači, znamo da je Nikola Tesla koji je proučavao, on je vidio neki izum u duhu ga je isprobao i znao je da radi. Znači, on koliko je izuma vidio, on nije mogao imati nekoga koga financira da to se sprovede. Ali kaže, ako želiš razumjeti svemir, materijalan dio, razmišljaj o energiji, frekvenciji i vibracijama. A što je rekao Isus? Isus je rekao u Ivanu 3.12, ako vam rekao zemaljsko, pa ne vjerujete. Pa kako ćete vjerovati kad vam kažem nebesko? Pa ti kad dođeš u slavu Božju, pa ne možeš to ni opisati. Ne možeš objasniti, ne možeš razjasniti. Ali ne biš nigdje drugdje bio, jer je to nešto gdje ti želiš boraviti. Kad je Isus govorio o ovim nebeskim stvarnostima, on je govorio o Nikodemusu i on je govorio o novom rođenju i on je govorio o tome kako te vjetar vodi gdje on hoće. Tako su oni od duha rođeni. Jer duh te vodi i objašnjava ti situacije i pokazuje ti situacije gdje trebaš ići. Evo kaže u Psalmu 4.6, mnogi govore, tko će nam pokazati nešto dobro? Obasije nas, Gospodine, svjetlom lica svojega. U srce si moje stavio radost više, no kad pšenica njihova i vino njihovo izobiljuju. U miru ću i leći i zaspati, jer će mi samo ti, Gospode, dati da obitavam na sigurnom. Znači, Gospodin, bez obzira na okolnosti, ti može dati savršenu sigurnost, savršenu radost, kraljevstvo nebesko je mir i radost i pravednost. U tebe je postavljen duh vječnosti, u tebe je postavljeno u srce tvoje prostor. Koliko ti je široko srce, toliko možeš osvojiti. Toliko možeš primiti po promjeni tvog uma. Srce, kaže u 2 Korinćanima 6, Pavle govori, usta su nam naša otvorena ka vama, Koričani, srce je naše rašireno. Njegovo srce se proširilo. Nije vam tjesno u nama, ali je tjesno u vašim srcima. I kaže, vi ne možete proširiti srce da vidite koliko ima prostora u nama i koliko vi imate prostora u tome. A kao naknadu za isto, kao djeci govorim, raširite se i vi. I onda objašnjava dalje, ne ujarmljujte se sa nevjernicima, da šta ima pravednost sa bezakonjem? Kako li zajedništvo svjetlo s tamom? Ono što Pavle u stvari govori, proširenje tvoga srca ovisi o tome da si fokusiran na nebeske stvarnosti, a ne na tamu. Što više širiš tvoje srce, to više si okrenut na nebeske stvarnosti i odmičeš pogled od tame. Proširuješ svoje srce. Jer možeš proširiti tvoje srce na više ljudi, možeš proširiti tvoje srce na više situacija. Koliko je Isus proširio svoje srce, ako je rekao, došao je umreti za cijeli svijet, za sve ljude. Koliko je velika Božja ljubav, koliko su te dimenzije velike. Znači, odmicanje od tame, na neki način oslobađanje, to je oslobađanje od ropstva, znači oslobađanje od ropstva tvoga uma. Zašto mi ne vidimo te stvari? Jer smo u ropstvu našega uma. I naš um treba biti promijenjen da bi mogli te stvarnosti vidjeti. Isus je razmišljao nebesko umno. Kristov um je nebeski um. I mi imamo
pristup tome umu. Znači, nebesko sjeme te rodilo, nebeski si čovjek, Boži dijete, novo stvorenje, ako je to filozofija, onda, ako je to filozofija, riječ neće biti djelotvorna. Stvari se neće događati. Stvari se neće postaviti od blagoslova koje već imaš. Tvoje će misli određivati tvoj put, tvoje će vjerovanja određivati stvari u koje hodavaš. I ponavljam ponovno, da si znala te stvari prije 20 godina, 10 godina ili 3 godine, ili sad, ako ih počneš znat, počneš proširivati tvoje srce tim stvarima, da kad šta god udari, neće imati nikakav pristup tebi, jer ćeš biti toliko u Božjoj slavi, toliko ćeš biti u vodstvu, nebesko postavljena, da jednostavno stvari će ići dalje. Znači, moramo odlaziti u nebeske prostore, hodati po smjernicama duha i riječi. Neki ljudi znaju Bibliju na pamet, pa se raspravljaju ovo i ono. Ti možeš znati cijelu Bibliju na pamet i još uvijek ne poznat Boga. Postoje religiozni ljudi koji znaju Bibliju na pamet i još uvijek ne poznaju Boga. Ja ne kažem da riječ nije dobra, apsolutno je riječ dobra. Ali kako ćeš postaviti u riječno djelovanje, kako ćeš biti u suradnji sa Božjim stvarima, kako ćeš biti hodati u ljubavi, te stvari te može samo Duh Sveti naučiti. Jer te milost je tvoja učiteljica i milost je ta koja će ti napraviti i korekciju. Znači, milost je ta koja će ti razotkriti stvarnosti. Znači, koliko ti zahvatiš od te stvarnosti, toliko ćeš moći hodati. Da li si voljna da se tvoje srce proširi? Da se tvoje srce proširi na te poglede. Stvari perspektive, nekad načina gledanja. Znači, Isus je stvorio i sezone i vremena i hoduje u tim sezonima i vremenima i pokazuje tebi da je On stvoritelj tvojih sezona i tvojih vremena. Rekli smo, koje ste stvari radio? Mijenjaju situacije. Neka ljudi misle, kad čitaju ljudi o Isusu, onda vide, wow, tu su ga obećavali, kako je bio, mislim, jadan na križu i ovo i ono, ali oni ne razumiju da je Isus predo vlast tami. On je predo tu vlast tami da bi tebe otkupio, da bi zadobio, rekao smrt i di tvoj žalost, da bi nadvladao smrt za tebe, da bi mi mogli biti to o čemu govorimo. Nebeski ljudi, novorođeni. Znači, kaže u Luka 22, pa distrito je bilo u četvrtak u Getsemanskom vrtu, dan prije križa, dan prije petka. Kaže, danomice bijak s vama u hramu i niste digli ruke na mene, ali ovo je vaš čas i započinje vlast tame. Prije su ga htjeli kamenovati, napadaju, on je samo se izmigolio, nesto, nikad ga niko nije mogu hvatiti, jer je bio u slobodi, znači on je bio u stalnom oslobođenju. Ali tada je rekao, sada nastaje vlast tame. I on je predo tu vlast tami 3 dana i 3 noći i jednostavno da bi se sprovelo ono što se trebalo sprovesti. Da je on tebe trebao otkupiti i da je on jednostavno to napravio zbog očeve volje za tebe. Da dobiš svoj nacrt, da imaš blagoslovljen život i da možeš, ne samo da ta vječnost je došla u tebe. Da si ti u nadi, da si ti u izobilnom razmišljanju, u plodonosnosti. Da imaš mogućnosti otvorene koje drugi nemaju. Galačanima 3.13 kaže, Krist nas je otkupio od prokletstva zakona, postavši za nas prokletstvom, jer pisano je proklet svaki koji visi na drvu. Znači kaže, Isus nas je otkupio od prokletstva, jer je kaže, visio na drvu prokletstva, je drvo označavalo biti proklet. Zašto? Da bi na pogane došao Abrahamov blagoslov u Kristu Isusu. Da bi mi svi mogli primiti obećanje koje je dato kraljevsko Abrahamu, da smo blagoslovljeni, da smo baštinici svijeta sa Kristom, da smo dio te blagoslovljene obitelji, jer mnogi ljudi imaju problem sa identitetom, pa kud veći identitet od toga da si u kraljevskoj obitelji blagoslovljen po obećanju Abrahamu. Znači, ti imaš obećanje od Abrahama, imaš obećanje od Davida u kraljevstvu, imaš sve to što je Isus proveo za tebe, da bi te uveo u novi savez, u savršeni savez, u uzvišeni savez, u vječni savez. Znači, ti je ljubav Kristova ispunjena kroz tebe, da druge možeš gledati na taj način. Da možeš jednostavno druge gledati. Znači, Biblija je vrlo kompleksna. Znači, neke stvari mogu biti opasne za ljude koji ne razumiju. Ako ne razumiju šta se govori, u kojem razdoblju. Trebaš imati neko sistematsko razumijevanje Biblije u određenim stvarima i znat što je za tebe, jer te mnogi žele zarobiti u neke religijske mantre. Žele te zarobiti u neka razmišljanja, u neka njihova, možda oni nemaju otkrivenja i nisu još spoznali neke stvari, ja ne kažem.
postoje razne stvari. Ali ti trebaš paziti na te stvari. Jer jednostavno nije dovoljno znati, nego trebamo imati i mudrost i odnos sa Bogom da bi mogli to sprovesti. Jer ako nećete biti samo pod nekim pravilima, ljudi će vam govoriti, joj, moraš ova pravila raditi, joj, moraš ova pravila raditi, joj, moraš ovo i moraš ono, i stalno će te neko vući naprijed nazad. Trebaš riječ i trebaš odnos. Ti si pozvan da vladaš, jer kad znaš, ti ćeš vladat. Znači ti, tebi su tajne, za tebe su tajne razvoj. Znači, ti i Boži duh ste u stvari postali jedan duh, kaže riječ. Mi imamo pristup toj stvarnosti. Nekad mi se još uvijek koristimo i krive terminologije čak u izražavanju. Evo recimo kažemo, joj, sad nisam u duhu, a nego gdje si? Jesi li u Božjem duhu i Božji duh u tebi kaže ja se neću nikad maknuti od tebe? Možda razmišljaš neke druge stvari, ali ti jesi u duhu, kaže riječ, da mi hodamo u njemu se krećemo. Ako ti ne razumiš da si stalno u duhu, ne zbog toga što ti nešto odrađaš, nego zato što je Isus to napravio, to je hod po duhu, da je on za tebe sprovo stvari. I povjeruj tome hodaš. Pa hodaj u duhu, pa da vidiš kako će stvari imati tu spoznaju, pa da vidiš kako će stvari drugačije biti. Jer onda ćeš čuti vodstvo i u stvarima kad ne želiš čuti vodstvo jer želiš nešto po svome napraviti. Ali duh Boži će te voditi. Ljudi kažu, misle da je to previše mistično. To su premistične stvari za religiju. I misle kao, ne, mi nismo neki mistici, ali kaže Pavle, ti kad moliš u jezicima, ti govoriš misterije. Ti kad govoriš te misterije, anđeli se pokreću i rješavaju tvoj život. Ako ti počneš moliti 2-3 sata u jezicima kroz dan, stvari će se početi događati na drugačiji način. Jer se poravnavaš sa duhom, počet ćeš vidjeti vizije, događati se situacije, dobit ćeš snagu prije svega. Snagu ćeš dobiti prije svega. Snagu koja će te konstantno pokretiti i držati. Možeš ti i bez da moliš, ali to će biti bitka na suho. Gdje je nauljenje? Trebaš imati nauljenje. Trebaš imati taj odnos. Znači jednostavno, Gospodin je dao razne alate. Svako razmišlja na drugačiji način. Razmišlja, odgovara mu različite stvari. Imaš razne načine molitve. Imaš situacije, nikad ne znaš da moliti, dao ti Duha Svetoga da možeš moliti u jezicima. Ne? Znači, jednostavno dao ti je alate kako da stvari postaviš i kako da se stvari događaju. Znači, on je snažan u tebi. Ti si pozvan vladati. Znači, te emocionalne stvari kad probavimo, kad sagledamo, kad se stvorimo, kad odmaknemo fokus i postavimo fokus na nadnaravno i na Isusa, stvari će se događati na drugačiji način. Znači, zato nekako mi je Bog pokazao da taj dio treba emocionalni se razriješiti da bi se moglo usmjeriti na nadnaravno. Jer dosta je više religije, dosta je više tradicije. I mene ne zanima ako neko ovo može probaviti ili ne može probaviti. Ne govorim vama, nego općenito. Jednostavno, treba se pokrenuti taj duhovni pokret. Ti ljudi koji razumiju duhovne stvarnosti i da se počnu događati na taj način da se ta djeca Božja probude ono što svijet čeka. Jer dosta je ljudima riječi i priče. Dosta je tradicije. Kaže u Izaji 58.11. I Gospod će te voditi za svagda i dušu tvoju sititi u suši. U suši, a tvoja duša će biti sita. I krijepiti kosti tvoje. I ti ćeš biti kao vrt zaliven i kao izvor vodni čije vode ne presušuju. Ti si u pustinji, a ti si izvor vode. Nepresušni izvor vode koji gdje je ta voda dostupna i za druge. U suši ti ćeš biti uvijek osnažen. Psalm 90.17 kaže: I nek dobrostivost Gospodina Boga našega bude nad nama i učvrsti se za nas djelo naših ruku. Da djelo naših ruku, kaže, učvrsti. Znači, to je ono pitanje, vjeruješ da Bog može, da, a da li vjeruješ da ti možeš? Da li vjeruješ da ti možeš hodati u tome što je Bog za tebe napravio? Da učvrsne i ono što radiš. Psalm 5.12. Jer ti, Gospode, blagoslivljaš pravednika, dobrotom ga svojom kao štitom zaklanjaš. Ako znaš da si pravednik, ako znaš da Isus ti dao dar pravednosti koji trebaš prihvatiti po vjeri, kaže, po jednom su mnogi primili prokletstvo, ali po drugome su mnogi primili izobilje milosti i dar pravednosti. I ti ćeš kraljevati sa tim razumijevanjem da si pravednik Boži i pravednik
Gospodin svoje pravednike, kaže, dobrotom zaklanja. Dobrota će te dovesti do pokajanja od stvari koje možda... Kad Isus došao, kad su oni bacali ovaj mreže i lovili ribe, on je rekao, bacite mreže, ulovili su ne znam koliko čega, nije rekao, pokajte se ovo i ono. I ulovili su brdo ribe, Petar šta je napravio? Bacio se na pod i rekao, ono, makri se od mene, ja sam grešan čovjek. Njega je, šta, ulovio je ribu i on je rekao, ja sam grešan čovjek. Znači, dobrota, toliko velika dobrota, kad je navela na pokajanje. Jer je bilo, čovječe, ti si ono, Boži sin. Ti si me toliko blagoslovio, ja sam griješan čovjek. I on je razumio po Božoj dobroti da smo griješni. Jer Božoj dobroti da dovodi do pokajanje. To što god neko misli da će ljude natjerati kroz neki strah ili nešto, znači, počni vidjeti Boga kakav je. Počni ga vidjeti kakav on jest. Mnogi ljudi ne razumiju Božji gnjev, Božju srdžbu i tako dalje, vremena u kojem mi živimo. Ne razumiju te stvari. I onda im se miješaju. Onda imaju ovaj, kako bi to rekao, nekonsistentnu teologiju. Bog je dobar, ali Bog mi daje bolest da bi nešto naučio. Kaže da od Boga daje samo dobre stvari, da Bog ne koristi alate od neprijatelja. Znači onda je nekonsistentna teologija. Znači, mi moramo početi vidjeti ono što riječ govori i u tome hodati po mudrosti, dozvoliti da se riječ dogodi, da ju vidimo u našem životu, da zakoračimo u svim našim područjima, jer smo blagoslovljeni iznimno. Mi smo u blagoslovljenoj obitelji. Ljudi misle, kažeš, šta je to neko evanđelje prosperiteta? Pa sigurno nije evanđelje siromaštva. Ja nisam u onom ekstremnom nekom razmišljenju, da sam fokusiran samo na te stvari, ali sigurno nije evanđelje siromaštva. Jer kaže, Isus je došao za bolesne, da oslobodi potlačene, da iscijeli ljudska srca i za siromašne. Zašto je došao za bolesne? Da ih iscijeli. Zašto je došao za one zarobljene? Da ih oslobodi. Za srca došao za iscijeliti. A zašto je došao za siromašne? Da im omogući da imaju. Znači, oni su čitavo vrijeme imali siromašne sa sobom kojima su snabijevali sa potrebitnim stvarima. I oni su postepeno ulazili više u riječ, počeli razumjeti stvari, zadobivali znanje o tome koji jesu i mudrost i počeli vjerojatno funkcionirati na jedan drugačiji način. Znači, ono za što je Isus došao je transformacija tebe. Transformacija tvog uma, metamorfoza tvog uma, da tvoje srce može biti toliko široko da ti razumiješ koje su ti sve stvari dostupne. I ako imaš oko sebe, ako si u zidu od jedan metar, evo, naš ovaj prijatelj David što je bio ovdje, znači on je bio na Kubi i došao je probavljati evanđelje i stavili su ga u zid ovako metar sa metar. Znači on nije mogao se skvrčiti dole da bi sjeo, morao je stajati. I đavo mu je govorio, šta si došao tu govoriti evanđelje, sad ćeš završiti u zatvoru na Kubi, nikad više te niko neće naći, tu će te ubiti i ovo i ono. I došla je žena, neka pukovnica tamo njihova, šta ja znam, i pitala, ko si ti? I on govori, ja sam, kažu u Englezi, minister of the gospel, ministar evanđelja, ne? I ona rekla, jučer sam imala san da mi dolazi neki ministar, nije ni znala šta, ne? I on kaže, vidim sliku žene u kolicima. Ona kaže, moja sestra u kolicima. Možemo moliti za nju. I oni su molili za nju i ona se oporavila 20% i dva mjeseca se oporavila potpuno i to nije tajna, neće niko skupaj gledat. Znači, ona mu pomaže da on šverca Biblije na Kubu. I pokrenuli su ne znam koliko stotina kućnih grupa. To su kućne grupe gdje su veće od najvećih crkvi kod nas. Ne, znači po broju ljudi. Ne. Ali jednostavno, i kad se sve zidovi oko tebe, ti imaš dostupnu informaciju. Kad je osoba bio u zatvoru, dobio je san. Znači, ti ne možeš biti toliko, osim u tvom umu. Ako si u zatvoru tvoga uma, tvoj um se treba preobraziti. To riječ kaže. Evo, toliko o nadnaravnom danas. Drugi put ćemo govoriti o duhovnim darovima i plodovima. Pa ćemo tu napraviti jedan balans kako se u tome funkcionira po onome što ti Bog dao dostupno. Govorit ćemo o darovima posebno kako god stignemo i vidjet ćemo kako ćemo to posložiti. I možda malo i kroz primjere i kroz molitvu kasnije
pa ćemo vidjeti kako će to ići i nastavljamo još uvijek s tim nadaravnim stvarima koje za nas trebaju postati naravne ili prirodne, jer mi imamo to nebesko razmišljanje. Slava Gospodine, evo još samo molitva, hvala ti Oče na nebeskim stvarnostima koje nam razotkrivaš, na pristupu tvojim tajnama, na razumijevanju da imamo i službenike, anđelske koji nam pomažu u svom djelovanju. Hvala ti na snazi molitve, hvala ti na pristupu raznim dimenzijama, tvome tronu direktnom. Hvala ti što tvoj duh nas vodi, što u njemu boravimo, što možemo odrađivati riječ koja je za nas napravljena. Hvala ti što smo blagoslovljeni, što smo jednostavno u blagoslovljenoj obitelji po Abrahamu, po kojem je obećanje dato i to obećanje vredi za nas. Hvala ti što smo u savezu s time. Mi se slažemo s tom riječi, da smo blagoslovljeni u svakom području našeg života. Ne samo to, nego da možemo i blagosloviti druge. Hvala ti Gospodine što jednostavno si nam omogućio te prekrasne stvari po krvi tvoga sina. Isuse, hvala ti na tom dijelu. Hvala ti što si predo vlast tami na nekoliko dana. Ona je mislila da te zadobila, a ti si u stvari otkupio za nas sve nazad. Hvala ti što si nas otkupio. Hvala ti što radiš obnovu nas, Gospodine, zemlje. Hvala ti što se stvari mijenjaju, što tvoja sila je moćna, snažna. Hvala ti što naši životi se obnavljaju. Sva područja naših života, koliko god nam izgledaju da smo u zidovima, ti jednostavno imamo pristup informaciji. Ja izjavljam danas, ako si ti u nekim zidovima, ako ti imaš neke prepreke koje ne vidiš, ja izjavljam da informacija će doći sa neba. Doće informacija koja će te osloboditi. Doće informacija koja će transformirati tvoju situaciju. Obnovit će tu situaciju. U području možda trebaš iseljenje. Možda trebaš samo primi iseljenje danas. Ono dolazi u tebi. Hvala ti, Oče, na blagoslovima. Blagoslivljamo poslove. Tvoj posao, tvoju obitelj, tvoju djecu. Sve stvari koje dotakneš, tvoja ruka je blagoslovljena, tvoja noga gdje stupi blagoslovljena, grad je blagoslovljen radi tebe, država je blagoslovljena radi tebe. Hvala ti Oče na svim dobrim stvarima koje imaš za nas. Neka samo jedna osoba razumije Abrahamovu blagoslov, može transformirati čitavu državu. Hvala ti Oče na divnim tajnama, na divnim saznanjima koje nam otkrivaš kao tvoje djeci, kao novom stvorenju, kao tvoje djeci. Hvala ti što mi ne moramo se truditi da postanemo ono što već jesmo, nego moramo naučiti kako u tome hoditi. Hvala ti Oče na svim divnim stvarima. Amen.